Grinder isto nam daje neke zanimljive podatke koje valja imati na umu za Valentinovo. Naime, hrvatski gej parovi su potpuno izjednačeni u postotku onih koji vole davati i onih koji vole primati. Točno ih je pola-pola. Dakle, svaki gej u Hrvatskoj može naći svoju bolju polovicu. Tu smo u samom svjetskom vrhu zajedno s Rusima i Fincima. Zanimljivo da su Srbi među onima koji najviše vole primati. Dakle, ondje je veliki nedostatak davatelja. Svi bi ga htjeli primiti, a eto, nema im ga tko dati. Po tome su također u samom svjetskom vrhu zajedno s Dancima i Japancima. Njih bi zapravo trebalo spojiti s Bolivicima, Amerikancima ili Koreancima, koji su pak među narodima koji imaju najviše gej davatelja. Ovu neravnotežu u Srbiji analitičari pripisuju i Aleksandru Vučiću, koji već 10 godina Srbima daje sve od sebe, tako da su ljudi naučili primati i to je sad to.